Trenutno se nalazimo na ATP Challengeru Falkensteiner Resortu Punta Scala. S nama je ovdje Dino Prižmić. Dino, prije svega čestitam na uvjerljivoj pobjedi. Možeš nam dati kratki osvrt o meču? Pa evo, danas sam stvarno igrao jako dobro i evo, drago mi je prije svega da se dobro osjećao na terenu i naravno da je meč prošao bez ozljeda i evo, nadam se da će tako nastaviti. Prošle godine je četvrtfinale bio jedan od prvih velikih uspjeha na ovoj razini. Sada si već ostvario značajan napredak u proteklih godinu dana, te su očekivanja porasla. Kakva su tvoja očekivanja od turnira? Pa evo, očekivanja su uvijek vrlo visoka i evo, nadam se da stvarno ako budem igrao svoj najbolji tenis da mogu daleko doći na ovom turniru, ali naravno svaki turnir koji god igram je meni cilj da probam doći što dalje, ali naravno ovdje ima stvarno jako dobrih protivnika i moram igrati jako dobar tenis da bi napravio odličan rezultat. Imao si problema s ozljedama u posljednjih mjesec i pol. Nadamo se da su ti problemi iza tebe i jesi li imao dovoljno vremena za oporavak? Pa da, dosta ozljeda sam imao, pogotovo prošle sezone i evo, nadam se da stvarno toga više neće biti i da ću napokon moći igrati konstantno, što mi je najbitnije, i da ću igrati što više turnira ove sezone. U svakoj prilici pitaju te o meču protiv Novaka Đokovića u Melbourneu, pa ni mi nećemo propustiti tu priliku. Možeš li nam opisati kako je to iskustvo i koliko ti znači taj meč? Pa taj meč mi je iskreno značio jako puno, jer iz tog meča sam dosta naučio i naravno za budućnost taj nekakav se stiče definitivno i motivacije i nekakvog samopouzdanja što mi je taj meč donio. I stvarno evo, jako sam zadovoljan da sam imao zapravo priliku igrati protiv Novaka Đokovića, najboljeg igrača svih vremena i nadam se da će toga u budućnosti biti još jako puno. Igraš u srijedu protiv prvog nositelja Dominika Thiem. Što misliš o protivniku? Pa evo, prvo da ja drugo kolo prođem pa lako za Dominika, ali evo, definitivno ovdje je najteži protivnik i naravno da trebam igrati svoj najbolji tenis i biti na nivou da pobjedim, ali evo, nadam se da ću igrati najbolje što mogu, a rezultat će to pokazati. Dino, hvala ti na razgovoru i sretno dalje.